Projekt Koš za koš iniciran je ove godine u Zadru. Planira se obnova zapuštenih igrališta diljem Hrvatske. U gradu košarke novim su košima već opremljena dva kvartovska igrališta. Ovo u Retfali u Osijeku je treće. To nas je potaklo da krenemo u obnavljanje igrališta, da probamo djecu maknuti sa video igrica, laptopa, iPada i sličnih elektronskih naprava i da se naravno vrate ponovo na košarkaška igrališta, da zaigraju košarku. Uz ovo sve isto tako planiramo raditi edukativno-interaktivni program u koji će se uključiti neki bivši igrači, sadašnji igrači. A igrači kakav vrijednosnica odmah su isprobali nove košove. Uspješni košarkaši i mladeće, smatra Zrilić, svojom pričom i bogatim sportskim iskustvom potaknuti na bavljanje sportom. Novi koševi osvanuće još u Zagrebu i Zadru, najavili su inicijatori Koša za koš. A nakon što su zahvaljujući ovom nacionalnom projektu u gradu darovani koševi, gradonačelnik Vrkić najavio je kako će Retfalačko igralište dobiti nove sprave za vježbanje. Obećao je i obnovu ostalih zapuštenih igrališta u gradu. Našim sportskim objektima smo dali to u nalog. Oni su napravili prvu inventuru od 21 igrališta, 17 su u funkciji, 4 smo stavili van snage, da tako kažem. I među ovih 17 što je ostalo, hitno ćemo uložiti negdje oko 150.000 kuna da to dovedemo na višu razinu, ali ono što je najvažnije, sigurnost je već i zaštita obavljena na ovim igralištima. No ne može se ne postaviti pitanje zašto se čekalo do sada i je li se uistinu morala dogoditi tragedija kako bi nadležni konačno reagirali.